Ok, šišat ću se sljedeći tjedan, to jest moram se šišat prije sljedećeg tjedna, jer sljedeći tjedan putujem, tako da moram biti lijep za taj put. Uglavnom da, dobrodošli u novi video. Hehehe, pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. I današnji video nećemo raditi zapravo ništa, neće biti nikakav tutorial, neću vam ništa novo pokazati, nešto novo vas naučiti. Htio bih samo reći par stvari kao jedan mali update. Naime, primijetili ste da nemam puno videa na YouTube-u, primijetili ste da ne postam baš redovito videe i to je zbog više razloga, te razloge ću vam reći sada i reći ću vam što mi je u planu za budućnost, kako mislim nastaviti sa kanalom, mislim li uopće i nastaviti sa kanalom i što mi se vrti po mislima ovih dana, tako da nećemo dužiti ovaj video, kratak video, mali update. Za početak nisam ni fokusirao. Za početak ovaj tjedan na mojem faksu na Vernu je snimanje našeg filma kao grupe, kao neka vježba i ja sam odabrao ulogu scenografa, rekvizitera u biti, tona, to jest mikromana i pomagač u montaži. Namjerno sam odabrao uloge kojima mislim da nisam toliko jak kako bi naučio nešto više. Naravno nisam odabrao kameru jer mislim da sam u tome dobar, nego sam odabrao ove druge aspekte filma, druge uloge, kako bi naučio nešto novo. Zato na to će odlaziti dosta vremena ovaj tjedan, pa se bojim da neću snimiti video ovaj tjedan, zato je ovaj mali update da vam objasnim čemu se zapravo radi. Druga velika stvar koja se dogodila zadnjih tjedan, dva, tri, je da sam počeo surađivati sa Niko Milčić sa kanala XFabnixXX. Sve u svemu pomažem joj u snimanju njenih videa, pomažem joj u montaži i obavljam one poslove za koje ona kao kreator, tako veliki kreator, nema možda nužno vremena. Zato ja tu uskačem kada treba nešto snimiti ili nešto montirati. Moje video možete vidjeti na njegovom kanalu, obično je u opisu moj link, tako da možete prepoznati one videe koje sam ja montirao ili snimao, ovisi kako je navedeno, tako da, eto da, sa Nikom surađujem već dva tjedna, mislim. Treća stvar koja se događa u zadnje vrijeme je da puno čitam, da puno pišem. Pišem scenarije za svoje filmove. Jedan film će se snimati za otprilike dva tjedna i bit će vezan sa Nikom. Znači taj film će biti, neću previše davati, bit će vezan sa Nikom. Vrlo kratki film, mislim da će vam se svidjeti. A drugi veliki film na kojem radim već godinu dana i polako ga već završavam, jest film dugometražni, jedan dugi film koji bih htio snimati ovo ljeto, koji sam htio snimati i prošlo ljeto, no zbog posla u Monsteru, zbog svih evenata koje smo imali, nisam uspio uloviti vremena prošlo ljeto to snimiti. Tako da se nadam da ću ovo ljeto uspjeti snimiti taj film. Radi se o dugometražnom filmu, o priči, o glumcima, o lokacijama, sve što možete zamisliti kada biste čuli riječ hollywoodski film. Naravno neće biti hollywoodska produkcija i neće biti ludih eksplozija ili ništa tako, jer nije takva priča, nije takav događaj, nego je vrlo ona zanimljiva priča. I da, na tome sam dosta radio, to zahtjeva puno vremena razmišljenja, planiranja, kao što sam rekao, i da, nadam se da na ljeto da će ići taj film u snimanje kako bi na sljedeću jesen već on izašao. A što se tiče filma sa Nikom, on će se snimati za otprilike dva tjedna. Ne bi trebalo proći dugo vremena prije nego što on izađe. Četvrta stvar jest da radim također na smišljanju jednog filma koji bih snimao u Sarajevu za otprilike 2-3 tjedna kada krene četvrti mjesec. Išao bih naime u Sarajevo kod Hamze i oni ja bi snimali jedan zanimljivi film. Naime, dogovaramo sve ideje već od zime i mozgamo i razmišljamo o čemu ćemo snimati, tako da mislim da smo došli na jednu dobru ideju koja bi mogla ispasti super, tako da nadam se da ćemo ići i u Sarajevo snimiti taj film, kratki film. I zadnje, bez da ne dužim više, jest da, što sam ono htio reći? I zadnje jest da se puno bavim snimanjem, puno se bavim montažom, puno se bavim tim poslom izvan YouTube-a. Kao što neki od vas možda znate, radim u Monster Energy-u, radim puno poslova sa strane, snimao sam konferenciju prošli vikend, sljedeći vikend snimam vjerojatno jedno veliko, veliko vjenčanje, snimao sam jedan spot nedavno, tako da puno radim izvan ovih aspekata YouTube-a i oni koji me prate na Instagramu znaju otprilike što se događa, tako da znam da sam zanemario YouTube kao platformu i pokušat ću je vratiti kroz sljedeći tjedan.
Naime, sljedeći tjedan putuje negdje dosta daleko gdje nikad nisam bio u životu, tako da ćete od tamo dobiti vlog, jer znam da svi čekate vlogove i stalno svaki dan dobivam pitanja kad će biti vlogovi. Tako da, bit će vlogova, neće biti daily, ali će biti i potrudit ću se evo da vidite malo što mi se događa u životu, jer zadnje vrijeme nisam to objavljivao. Ako vas zanima što mi se događa u životu, stvarno preporučujem vam Instagram, tamo postam i objavljam sve što se događa tijekom dana kod mene. No da, to sam samo htio reći, nisam zaboravio YouTube, nego sam malo stavio sa strane, bavim se puno velikim stvarima sa strane i da, nadam se da ćemo se vratiti na YouTube uskoro. Hvala vam što ste tu, hvala vam što gledate, vidimo se u sljedećem videu uskoro, nadam se, do tada, uživajte, čao!